Dobar dan, drage moje kreativke. Danas ću da vam pokažem kako da odradite obrnuti dekupaž. Za to vam je potrebna ovako neka zdjela i naravno salveta. Ja ću ovaj put raditi sa motivom suncokreta. Već sam ih izrezala. Ovaj put sam rezala sa makazicama jer je jednostavno motiv takav. I idemo sa lijepljenjem. Koristite ljepilo za dekupaž. Ja u ovom slučaju koristim Irkom lak. I krećemo da lijepimo. Naličje motiva ide ka dolje. Ovako. Vidite? I nanosimo lak od sredine ka krajevima na ovaj način. Kako bi nam se salveta što ljepše zalijepila. Ovako. Evo ovako, vidite? I iznutra to izgleda ovako. Sada ću još jedan motiv, ovako, da zalijepim ovdje sa suprotne strane. Ovako to izgleda kada sam nalijepila sa vanjske strane, a ovako iznutra. Sada ću da uzmem bijelu akrilnu boju, ovako, i da farbam sa vanjske strane preko motiva. Vidite, gdje ja budem farbala, motiv će da bude jači, bolje će da se vidi. Vidite, ovako. Sada ćemo da ofarbamo cijeli motiv sa vanjske strane, samo motiv. Evo ovako. To izgleda kada sam ofarbala samo dio gdje je salveta. I evo vidite kako se motiv sad lijepo vidi. Ovako. Sada ću da uzmem oker boju, isto akrilnu, Alhambra Art, i da je pomiješam sa bijelom kako bih dobila lijepu bež nijansu. Ovako. Ovako. I još malo bijele. I onda ćemo sa sunđerom da ofarbamo cijelu zdjelicu, ali ćemo prvo da pomiješamo ove dvije nijanse, ovako, dok ne dobijemo neku lijepu svijetlu bež nijansu. Ovako. Evo je. Zatim ćemo da uzmemo sunđerčić, ovako, vidite, i sa njim ćemo da farbamo sve. Znači idemo i preko motiva i sve, ovako. Vidite, znači sa ovom nijansom ofarbamo sve. E, ovako to izgleda sa vanjske strane, a ovako izgleda iznutra. Vidite. E sad, ja imam ovdje još salvetica, ovako, koje ću da zalijepim sa vanjske strane, ovako, recimo evo ovdje, na isti način kao što smo lijepili sa unutrašnje strane. Koristit ćemo znači lak ili ti lijepilo za dekupaž, šta imate to koristite. Ovako postavimo, ovako, i zalijepimo na isti način skroz od sredine ka krajevima. Na ovaj način lijepimo. Evo je, vidite kako ono sad izgleda, ovako. Znači ja sam prezadovoljna sa izgledom. Sada ću da uzmem zlatnu Dorinu, ovo vam je 150 šifra. Sa njom ću blago da osjenčim cijelu činiju, ovako, malo mi samo treba, ovako uzet ću sunđer i isto znači blago, ovako, ivice, jer ovo će da bude jedna lijepo zlatna, bež zlatna varijanta, ovako. Znači, prijeći ćemo cijelu zdjelu ovako blago sa ovom zlatnom nijansom. Ovako. Slobodno i preko salvete. Ovako. Tako bi se motiv što ljepše stopio. Ovako, vidite. Ja ću da završim na potpuno isti način cijelu zdjelu. Evo ovako. Vidite. Čisto da nije skroz bež, kao što je iznutra. Zatim ću da uzmem zlatni vosak, ovako. Vidite, ovo vam je 900 kadencin. I uzet ću šablon. Šablone možete naći kod Katarine Uzelac. Šablone ću da stavim ovako, odnosno koristit ću samo ovaj jedan šablon. Stavit ću ga ovdje, ovako. I njega ću da zapunim sa voskom, ovako. Vidite, evo ga,
Vidite? Na isti način ćemo da ponovimo i sa druge strane. Opa. Vidite kako je lijepo. Sad ćemo ovdje da zalijepimo šablon. Evo ovako. Evo ga šablon s jedne strane. Evo ga šablon s druge strane. Vidite kako je lijepo popunio ovu prazninu. Sada ću da uzmem ovako kontur pastu zlatnu. Ovo vam je 5163 Gold kadencina. Kad radite sa kontur pastom, uvijek prvo sa strane provjerite da li izlazi lijepo, da ne biste zamazali motiv. Evo ovako. I sada ću da iscrtam ove suncokrete. Ovako. Znači, ići ću sve po ovim linijama. Ovako. Vidite. Znači, sve po linijama idemo. Znači, ovako idemo sve po ivicama. I pravimo blago kao 3D efekat od latica i od svega ostalog. Znači, ovo ćemo da uradimo preko cijelog motiva, ovako. I bit će mnogo, mnogo ljepše. Dok ja ovo radim, vi ne zaboravite da pretplatite se na kanal, da lajkujete ovaj video, da ostavite neki komentar kako vam se ovo dopalo, da li ste nešto novo naučili. A ja ću sada da iscrtam cijeli motiv. E, ovako, opa, evo sam sve iscrtala, ovo sad treba da se suši, vidite kako to lijepo izgleda kao 3D sa konturom. E, ovo je naša zdjelica, ili ti današnji tutorial o obrnutom dekupažu. Ja se nadam da vam je bio koristan i da ste nešto novo naučili. Naravno, ne zaboravite da zapratite kanal, da ostavite like, a mi se družimo opet uskoro sa novim tutorialima.